hrvatskom narodu, pa i prema hrvatskoj zemlji. Ono što bi ja zapravo htio reći, mislim da trebamo stvoriti projekte, planove za deseta godina barem unaprijed, organizirati te projekte i nekako se umrežiti. I međunarodno, ovo što je dr. Hazel rekao, mi moramo zaista prvi zadatak da Hrvate iz svijeta ponovo primimo u maticu zemlju i da oni upravo sa svojim znanjem, iskustvom djeluju na ovu, nažalost, sredinu koja je zaražena komunističkom ideologijom, koja je iskvarena, nam je mentalno blokirana sa određenom tom ideologijom, tako da je ljudima jako teško, mi još danas ne snalazimo se u kapitalizmu, kapitalističkom društvenom uređenju, jednostavno svi tražimo da to neko drugi za nas organizira i da nam kaže šta treba raditi. Znači, mi moramo kao subjekti to zaista iz sebe izvući i promisliti dobro kako ćemo to raditi. Ja cijelo vrijeme, već dugo zapravo, moram nešto o sebi reći, oprostite, nije to promidžba, nego da malo vidite kako sam ja htio. I u vrijeme komunizma, ja sam kao nekomunista bio predsjednik dva mandata društva Komuniste Hrvatske. Istraživao sam po cijeloj Hrvatskoj, znači bio sam u narodu i snimao sam sa videokamerom. Znači ja raspolažem sa jedno 60 sati videosnimki hrvatskih tradicijskih svirača i običaja, tako da. Sakupio sam upravo kao kuhač, kao prvi svjetski etnomuzikolog, što mu svijet ne prizna, ali on jest taj, koji je komparativnu muzikologiju, termin napravio, tako dalje. Jedan valis koji je izmjerio frekvenciju dresnica indonezijskih, postao osnivač komparativne muzikologije svjetske, to nije ovo. Kuhač je bio koji je tumačio podrijetlo, koji je narodne običaje uzeo u obzir, terminologiju istraživao, dakle svestrano je radio. No, po njegovom uzoru ja sam skupljao i Hrvatska narodna glazbala, dakle oko 200 primjeraka glazbala, i upravo sa željom da ova istraživanja etnomuzikološka se vrate u narod, da ta zbirka glazbala ne bude moja spremište, moja kolekcija, da sam organizirao 54 izložbe u Hrvatskoj i u svijetu. Od toga u svijetu preko 22. To je jedan od načina kako sam ja mislio da je to zgodna promidžba. Konačno ja sam i svirao, pošto sam snimao video kamerom. Svirače, ja sam naučio vrlo brzo svirat, pošto sam diplomirao orgulje i mislim klavir. Meni se otvorio genetska memorija. Tako da ja kad sam uhvatio diple u ruke, ja sam istarski mih, ja sam počeo svirat kao da me neko učio, kao da mi je čača bio ili mater. Kantali, sopli, vasopeli ili mih. Tako da je to na neki način postoji ta genetska memorija, a sa recimo svojim treningom glazbenika.